Sura 87. El-A'la, Svevišnji, spuštena u Mekki, 19 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvali ime Gospodara svoga svevišnjeg, koji sve stvara i čini skladnim, i koji sve smjerom određuje i nadahnjuje, i koji čini da rastu pašnjaci, i potom čini da postanu suhi, potamnjeli. Mi ćemo te naučiti da izgovaraš, pa ništa nećeš zaboraviti osim onoga što će Allah htjeti, jer On zna i ono što na javu iznosite i ono što tajite. I sve što je dobro, mi ćemo tebi dostupnim učiniti. Zato poučavaj. Pouka će već od koristi biti. Dozvaće se onaj koji se Allaha boji, a izbjegavat će je onaj najgori, koji će u vatri velikoj gorjeti, pa u njoj neće ni umrijeti, ni živjeti. Postići će šta želi onaj koji se očisti i spomene ime Gospodara svoga, pa molitvu obavi. Ali vi više život na ovom svijetu volite, a onaj svijet je bolji i vječan je. Ovo doista ima u listovima davnašnjim, listovima Ibrahimovim i Musaovim.